Odlične vijesti za modernizaciju Luke Rijeka. Lučkoj upravi Rijeka je za 6 projekata odabrano financiranje iz CEF-a. Projekti koji za cilj imaju modernizaciju Luke Rijeka iznose gotovo 857 milijuna kuna, od čega će 82% financirati sredstvima Europske unije iz CEF-a. Prijavom projektnih predloga usmjerenih na modernizaciji Luke uspješno je iskorištena pozicija Riječke Luke kao glavne kor Luke na Mediteranskom koridoru TNT mreža i tako omogućeno jačanje konkurentske pozicije u regiji. 2 od 6 projekta odnose se na izgradnju željezničke infrastrukture koja će Luku Rijeka povezati sa željezničkom mrežom u zaleđu te prema europskim koridorima. Ulaganje u željeznicu na Mediteranskom koridoru usko su povezana s ulaganjem u infrastrukturu Luke Rijeka, jer nam je cilj da udio tereta koji u Luci Rijeka svakim danom sve veći prebaciti sa cestovnog željeznički promet, okolišno čišći i jeftiniji vid prijevoza. Napravit će se rekonstrukcija željezničke stanice Rijeka Brajdica te Rijeka Teretna i izgradit će se intermodalni terminal na Brajdici i na Zagrebačkom pristaništu. Rekonstruirat će se obala Bršica na terminalu za generalne terete u bazenu Raša. Ovaj dio, stari dio luke je građen davnih dana za terete i sredstva koji su bili puno lakših od današnjih i tereta i dizalica mobilnih i tako dalje koje se tu kreću. I zbog toga radimo usporeno, imamo puno troškova na održavanju mehanizacije, imamo čak i puno ozljeda na radu koje su posljedica takvog stanja infrastrukture. Dakle, sve to skupa ćemo riješiti sa ovim. Također doći će do implementacije informatičkog sustava lučkih zajednica Luke Rijeka i Luke Ploče. Gradnja svih ovih projekata početi će 2018. godine, a planirani završetak radova je 2020. godina.